Danas je krenuo međugradski autobusni prijevoz kao i željeznički promet, no tu je dosta nedoumica, posebno kada je riječ o javnom autobusnom prijevozu i održavanju ne samo međugradskih linija, već i onih nerentabilnih učeničkih u neurbanim sredinama. U studiju pozdravljam Hrvoja Meštrovića ispred udruge javnih autobusnih linijskih prijevoznika. Gospodine Meštrović, nedavno je završio sastanak unutar udruge, dakle opet su se okupili privatni autobusni linijski prijevoznici. O čemu se razgovarali, koji su osnovni zaključci? Razgovarali smo o situaciji u kojoj se danas nalazimo. Znači, krenuli smo sa otprilike 10% voznog parka. Prema jutrošnjim, nema prvim informacijama, imamo oko 5% kapaciteta autobusa popunjenih. Znači, koliko 5%? 5%, znači realno nedovoljno da platimo i gorivo tim autobusima koje se vozi. I situacija nije dobra. Mi nećemo ovako moći ići, nažalost, dalje, kao takvi. Kome ćete se obratiti? Dakle, već ste do sada razgovarali i sa resornim ministrom, razgovarali ste sa ljudima koji su zaduženi za vaš sektor, ali nikakvog rezultata nema. Da, mi smo do sada imali, ja bih rekao, hrpu dopisa, sastanaka i razgovora i sa ministarstvima i znanosti i pogotovo prometa, koji su bili svi usmjereni prema tome da nam se osigura financiranje da bi mogli izdržati ovu krizu. Nažalost, to još uvijek nije dalo rezultat. I evo ga, danas smo upravo na sastanku to prezentirali sindikatima. I rekli smo da smo potuzeli sve u našoj najboljoj mjeri i da je sad vrijeme da u konačnosti idemo korak dalje. Znači, sad mislim da jedino što je sad još preostalo je da je razgovor sa premijerom Plenkovićem, da mu pokušamo na vrijeme objasniti provaliju prema kojoj idemo, odnosno što se sve može dogoditi ako se nam se ne pomogne na vrijeme. Dakle, govorite o sastanku sa premijerom? Da. U kom roku bi se to moglo dogoditi? Pa ja vam reću, što bi se rekao, nama treba sutra, ali da bi se u roku recimo 10 dana to dogodilo, bilo bi dobro sa nekakvim konkretnim odgovorima i rješenjima ove naše situacije. I kažem, bez toga mi nećemo, nažalost, uspjeti preživjeti, ja bih rekao, ovu krizu, da ne govorimo o tome sljedećih par mjeseci koji su krucijalni za opstanak tih linija i u konačnosti građana na tim područjima, a da ne govorim što nas čeka u 9. mjesecu kada trebamo krenuti intenzivnije sa prijevozom. Dobro, zašto to niste mogli ili ne možete riješiti sa resornim ministrom? Ili procjenjujete da nema dovoljno snage, kapaciteta, što? Pa ne znam. Mi smo imali sastanak, evo, prošli tjedan sa ministrom u kojem je konačno naš zahtjev, ja bih rekao, prije 2 mjeseca kad smo na početku krize, kad smo počeli govoriti o tome, da ćemo ostati bez sufinanciranja učenika srednjih škola. Znači, morate gledati da od svih državnih novaca koje su javno privatni prijevoznici dobivali, je isključivo bila subvencija učenicima i to srednjih škola. Što znači da nije bila namijenjena prijevozniku, nego učeniku. I normalno, kako učenika nije bilo u prijevozu, tako smo mi ostali bez toga, bez tih sredstava. Također, drugi dio sufinanciranja, odnosno što država nam plaća direktno prijevoznicima, to je prijevoz u 100% iznosno osnovnih škola, koji se vodi po takozvanim uglavnom posebni prijevoz. Nešto malo javnolinski, ali uglavnom posebni prijevoz. I sad taj dio u oba dva slučajeva, mi smo bez tih sredstava ostali i morate gledati da su autobusi i kompletna infrastruktura je tu osigurana da pruži tu uslugu. Sada bez tih novaca mi smo dobili, evo i zahvaljujem vladi za pomoć za radnike, a taj svaka kuna tih novaca otišla radniku, niti jedna kuna nije ostala poduzeću. A poduzeće ima svoje troške. Vi ste kao privatni prijevoznici zapravo sufinancirali na jedan način iz svoga tekućeg poslovanja, vozeći te linije svjesno praveći gubitak. Čak ste narušili, neki od vas su narušili i likvidnost, sliku poslovanja i sada kad ste se trebali aplicirati, odnosno natjecati i tražiti sredstva kreditna od opet države, od HBOR-a, oni su vam, čini mi se, rekli bez ikakvog problema da više ne možete računati na to jer imate neuredno poslovanje. Da, mi smo sad nalazimo u nemogućoj situaciji. Znači, mi smo prethodnih godina sukladno zakonu koji je rekao da će do kraja prošle godine biti regulirana javna usluga kao što je svim ostalim prijevoznicima u državi koji su u državnom ili gradskom ili lokalnom vlasništvu. Mi smo trebali imati ugovore i sad
svi prijevoznici su zadržali te linije. Znači, uglavnom, nitko nije zatvarao linije kada je znao da će se sutra država pobrinuti za njih i osigurati financiranje. I taj gubitak se pokrivao iz redovnog poslovanja, znači iz povremenog prijevoza, znači turizma ili iz nekakvih dugačkih linija koje su postojale. Danas tih linija prihoda više nema, znači te linije u potpunosti ne postoje. Sve što su nam ostale linije koje se tako ne isplate voze, znači praktički nemoguća situacija. Istovremeno, banke koje prate razvoj tog tržišta su nas proglasile visoko rizično. Vi danas kad uđete kroz vrata i dođete u banku i kažete ja se bavim prijevozom putnika, zamislite što će vam banka reći, dajemo vam novce. Znači, banka procjenjuje rizik, vidi da vi nemate budućnosti i normalno da vam neće dati novce. Znači, mi smo prepušteni na milost i nemilost bankama koje u konačnosti nam neće sad pomoći. Znači, ako hoćete nama... i to prezentirati premijeru? Da, mi bez ugovora, znači da imamo ugovor o javnim uslugama koji nama garantiraju recimo 7 godina nekakve ugovore poslovanja. Znači, normalno banka reći da, vi ćete iz ove krize se oporaviti jer imate posao koji je garantiran. Ali situacija u kojoj mi nemamo ugovora, u kojoj mi nemamo nikakvih, ja bih rekao, pravne sigurnosti, mi smo de facto osuđeni na propast. Prošlog petka u Zagrebu su ispred resornog ministarstva prosvjedovali vlasnici turističkih autobusa, dakle prevoznici koji su, što se ono kaže, odmah sa padom turizma izgubili posao, ne samo u Hrvatskoj, nego izvan granica Hrvatske. Očito u sektoru javnog prijevoza ima gomilu problema. Da, znači, ja bih rekao, to su dva slična, opet različita problema. Jedni i drugi su prevoznici autobusa, uz to da je ova prva grupacija, znači, na kojoj su imali prošli jedan prosvjed, povremeni prijevoz, znači oni imaju turizam i oni tekači i tekako imaju veliki problem. Oni su se zadužili, uglavnom su to mala poduzeća koja su dali osobne mjenice i koje su sad u riziku da im banka ovrši njihovu vlastitu imovinu. I zato oni traže takvu neku pomoć vlade. Isto, javno-linijski prijevoz, pored takvih problema, imaš dodatne probleme. Znači, javno-linijski prijevoz ima kredite i opterećene. Makar je njegov puno veći problem održavanje hladnog pogona. Jer pored autobusa postoje parkirališta, postoje kolodvori, postoje prodaja karata, znači postoje hrpa infrastrukture koja je potrebna da javno-linijski prijevoz funkcionira. U konačnosti kontrolori, čistačice, znači hrpa radnih mjesta koje tu postoji za cijelu, za opsluživanje cijelog sustava, koje je sad pod upitnikom. Znači broj ljudi zaposlenih u ovom sektoru je strahovito velik. Od prilike koliki je? Pa od prilike mi računamo kod nekako oko 6000 ljudi sad ugroženo. Izravno ovisi. Direktno, izravno, ja bih rekao, počeš recimo od 1.6. Znači ako nećemo imati produženje ovih mjera, znači za radnike, možete gledati su radnici za sad svi ostali radnim mjestima, znači... Dakle, koliko toliko sigurnost imaju. A zašto stječemo dojam da kada je u pitanju ovaj sektor, svi nekako razmišljaju, lako ćemo. Linije će netko održavati, ipak će netko pokrenuti autobuse, a ako ne po ničemu, onda po inerciji. No, što je drugi rasplet događaja o kojem nitko ozbiljno ne računa? A on se zapravo može dogoditi, a prije toga, ako možete samo kratko reći, ovakvim tempom, i sa svim ovim problemima koje očito iz mjeseca u mjesece ne rješavaju, sve ostaje na nekim obećanjima, koliko možete izdržati? Ne vi osobno, nego čina prijevoznika. Pa ovakvim tempom mi nećemo doživjeti 1.9. Znači, mi smo, ako će mjere za radnike prestati 1.6. onda je to naš zadnji dan. Ne? Znači, otprilike dokle traju mjere za radnike, dotle ćemo mi donekle održati se. Znači, nema ovrha, znači na neki način vi možete održavati sustav na životu, ali to je ono trenutku kad trebate krenuti, će vam se sve to vratiti nazad. Znači, mi smo realno na samrti kao prijevoznici, samo je pitanje dana kada ćemo kihnuti do kraja, znači kad više nećemo moći dići. To je nemoguće, znači to je nešto što... I dobro, i sad mi smo krenuli otključavanje Hrvatske, ušli smo u treću fazu, danas evo i mi u medijima, jučer i u stožeru, najavili smo, kreće među županijski, međugradski prijevoz, kreće protok putnika i onda dođete sa podacima od današnjeg dana koliko 5% da. Kapaciteta raspoloživih je... Čak da su i popunjeni 100% kapaciteti ili 50% kapaciteti autobusa, ali to još uvijek govorimo o 10% kapaciteta. Mi moramo razumjeti da prevoznici, za razliku od recimo nekih drugih prevoznika koji su financirani javnim novcima, nisu mogli krenuti sa normalnim voznim redom, znači da voze svi kapaciteti, nego smo krenuli isključivo sa onim minimumom. I to nije opet... I ako vi gledate da vi poslujete sa 10%, pa makar to, da je ti 10% dobri, još uvijek 90% treba od nekog platiti ili otpustiti.
Tako da se mi de facto nalazimo u situaciji da nažalost nemamo pokrivene troškove za ovo što stojimo. Znači nama treba osigurati financiranje za ono što se vozi da se ne gube novci. Znači ako se vozi pet putnika, da tih pet putnika imaju plaćeno gorivo, vozača, znači troškovi pokriveni. A također sve ono što se ne vozi, a sutra će se trebati voziti, dok stoji, ima troškove. Znači, evo, primjer je Slovenija, ona vam ima 1,9 euro kilometar koji se vozi i 0,69 euro centi svaki kilometar koji se ne vozi. I onda prijevoznik zna da će dobiti plaćeno za, one, za ono hladni pogon koji stoji. Mi toga nemamo, znači mi nemamo niti jedne kune. Uz to da, kažem, jedino što je evo, došlo je to je, i što je proslijeđeno našim radnicima da ne dobe otkaza. Ali to ne znači da će se spasiti poslodavci? Nažalost, da. Ali ono što je također problem je u trenucima kad se popuste još više mjere, kad se još više stvar oslobodi, znači svi ti dugovi koje su mi sad stvorili neće nestati potezom pera. Znači, svi su to obveze koje su nas opterećuju, naše poslovanje i mi ćemo de facto biti nezreli za kredite, nezreli za bilo što. I onda se postavlja pitanje kako dalje, ne? Kako ćemo mi dalje poslovati ako smo svi opterećeni. Ali znači, neću reći ovdje država, ali ministarstvo je dio države. Čini mi se i u ovoj emisiji prije neki dan obećavaju pomoć onako bez nekakve ograde, evo tipa dobit ćemo novac od Svjetske banke unutar 3 mjeseca, bit će to bespovratna sredstva koja će biti podijeljena ovisno o veličini poduzeća, odnosno o veličini prijevoznika, na taj novac možete računati kao nekakvu pomoć za likvidnost i za ostalo. A postoji li taj uopće novac? Postoji li ta opća linija ili je to samo obećanje? Ne znam, mi smo probali kroz svoje nekakve kontakte informacije doći do što to konkretno je, nismo dobili konkretan odgovor, znači ne znamo za taj program, ne znamo što nas čeka, znači i ta neizvjesnost kojom se sad prijevoznici suočavaju je nemoguća. To isto kao da vam neko kaže dobit ćeš novac, a ne znaš kada. Znači, i ne znaš koliko. Ili recimo da neko našem radniku kaže dobit ćeš plaću, ali neću ti reći kada. Onda ćete predstaviti, ok, super, ali šta će meni novci za 3 godine ako ja danas nemam plaću? Tako da je to nama pomoć ako će doći za nekoliko mjeseci, a mi smo do tada gotovi, ništa ne znači. Znači, mi u ovim trenucima trebamo spasiti hladni pogon. Moramo gledati da je u ovom trenutku se mi osjećamo i naši radnici jako pogođeni zato što smo neravnopravni. Znači, imamo jednu, ja bih rekao, nevjerojatnu diskriminaciju da prijevoznici koji se bave javnolinskim prijevozom u ruralnim područjima koja su najugroženija, danas su praktički ostavljeni na cjedilu, dok prijevoznici u gradskim središtima, HŽ Putnički prijevoz, Jadrolinija, Croatia na svim ugovorenim uslugama i znam da bi svima teško, znači nikom nije lagano. I dobro je da oni imaju ugovore. Znači, niti jedan hrvatski prijevoznik ne misli da njima ne treba pomoć. Ali tako isto, kako se pomaže njima, treba pomoći i privatnim prijevoznicima. Jer ja ne znam gdje je u državi prioritet da se treba spašavati nekog koji je u državnom vlasništvu, a da onog koji je u privatnom vlasništvu radi isti posao, treba potopiti. Zašto nitko ne shvaća koliko ljudi preko noći može ostati bez posla? Ovdje govorite o brojci 6000. Ja mislim da je to čak... Odnosno da jednog jutra autobusi neće doći po djecu u školu ili radnike na posao. Da, to je realno opasno. Znači da će se stvarno dogoditi, ali mi ne razumijemo da je javna usluga, odnosno javni prijevoz javna usluga u smislu toga da svaki građanin treba. Znači, radnici koji danas idu na posao, oni imaju taj autobus, to je jedini način da oni dođu na posao, nemaju auto. Nigdje u Ustavu, niti naša država osigurala da svaki građan ima auto. Što je sa kategorijama koje ne mogu voziti, što je sa učenicima, što je sa umirovljenicima, osobama starijima 65 godina koji su izgubili mogućnost da voze, kako će oni doći u dućan, kako će oni doći doktoru. Znači, mi ako nismo osigurali javni prijevoz kao javnu uslugu i nismo stalno građanima pružiti uslugu, mi ćemo te dijelove Hrvatske u potpunosti obezvrijediti, ja bih rekao. Kakav je hodogram, evo, idemo prema kraju razgovora, vaše daljnje intencije, aktivnosti, hodogram u nekakvom vremenskom razdoblju, imate li neko čvrsto obećanje? Ovako, mi za sad nemamo nikakvo obećanje. Znači, mi u ovom trenucima, evo, ići ćemo sa otvorenom pismom, vjerojatno sutra, ujutro, prema javnosti i prema premijeru, u kojoj ćemo tražiti da se ovaj problem riješi. Imamo, recimo, 2-3 stvari koje bi trebalo riješiti. Prvo je da se sredstva za osnovnu školu, za sve ove autobuse koji se čekali, koji u proračunu stoje sad u županijama, da ministar financija ili vlada donese odluku da im dozvoli da se to strogo namjenska sredstva koja su bila za nas, ali nisu potrošena, da nam se ta sredstva omoguće da ih mi upotrijebimo da saniramo dio tih gubitaka, da nam se s druge strane sredstva osiguraju za ovaj krizni, znači govorimo 6., 7., 8. mjesec za vrijeme ljeta,
da se osigura financiranje jednog prijevoza temeljem nekakvih kriznih ugovora ili pomoći, znači da jednostavno ti autobusi idu i da troškovi se pokrivaju, uključujući i one radnike koji stoje, i da od 1.9. konačno riješimo ovu nepravdu, znači da imamo svi ugovorenim uslugama, jer moramo razumjeti da cijela EU, svi prijevozi to imaju i dolazi će mjere upravo takve ciljane koje će ići prema javnoj usluzi. I sad ako mi nemamo te ugovore, mi nećemo jednostavno biti spašeni, znači jednostavno nemamo pravne osnove. Tako da po meni je ključna stvar ovo što sad rekao, znači prvo riješiti financiranje osnovnih škola, prebaciti i riješiti financiranje za vrijeme krize, znači govorimo sad sljedeća 3 mjeseca, i onda od 1.9. imati novi sustav koji će biti isti kakav ima gradski prijevoznik ili HŽ ili Jadrolinije, Croatia Airlines, na isti način, a što je zakonom među osnovnim predviđeno, da ga ima i hrvatski privatni prijevoznik. Sve drugo nije... Ali dobro, vi to sad morate riješiti ako krenu izbori, predizborna kampanja, pa izbori, pa dok se formira vlada. Da, naši problemi, nažalost, ne nestaju sa izborima. Niti kako oni god završili. Znači, bili oni u jednu stranu ili u drugu stranu ili se odgodili za godinu dana, oni su za nas, ja bih rekao, naš život se ne mijenja. Znači, život građana sa izborima se ne prekida. Odnosno, oni još uvijek taj problem ostaje. Ako se taj problem neće riješiti sada, mi sad imamo zato vrlo kratko vrijeme. Ova vlada je još, odnosno i sabor je vrlo kratko vrijeme još na raspolaganju. Ako oni sad neće donesti nekakve mjere, onda se postavlja pitanje što ćemo za 2 tjedna. Onda ćemo opet imati probleme. Znači, hoću reći, ovaj problem neće nestati ni prije izbora, ni poslije izbora, nego ga treba kontinuirano rješavati. Dakle, treba ga se riješiti, a ne odlagati. Točno. A dosadno je ovo vaše dosadašnje iskustvo naučilo da uglavnom se odlažu. Pa ono što se događa s vremenom, ja ne znam da li to oni koji odlučuju znaju, da jama postaje samo dublja. Znači da problem s kojim se oni sad suočavaju će s vremenom biti samo veći i veći, neće biti manji. Znači on ima neke probleme koje kaže dovoljno dugo čekaš, sam se riješi. Ovaj problem će jednostavno biti sve dublji i dublji. Dubioza koja se stvara kod prijevoznika i gubici koje se stvaraju su zapravo uvjetovani zakonskom obvezom prijevoznika koji je uvjetovan tim zakonom koji je rekao da ćemo mi to dobiti ugovore i mi ćemo hipotetski jednog dana sve to potraživati od društva ako nas država potopi. Znači to će biti ogromni gubici prema državi, istovremeno nije riješen onaj problem za građane koji trebaju da imaju osiguran javni prijevoz. Znači po meni je vrijeme da razgovaramo stvarno i da sjednemo i riješimo problem bez obzira kada. Znači, kažem, danas, sutra, preksutra, da se sjedne, da se razgovara. To nisu neki astronomski novci u kontekstu državnog proračuna, niti ovo gledamo milijarde, milijardama. Mi ne govorimo čak ni milijardu kuna. Znači, mi govorimo puno manjim iznosima za javni prijevoz, ali koji bi u stvarnosti omogućili prijevozniku da izdrži ovu situaciju i da sutra kad krenemo imamo jedan problem manje. To znamo da će ljudi doći na posao. Gospodine Meštrović, hvala. Eto, pratimo ovu situaciju sa javnim prijevozom, prijevoznicima, pratit ćemo je i dalje. Hvala.